Ekometar. Emisija o ekologiji, životu u skladu s prirodom, subotom u 7.30, dva puta mjesečno. Zelene minute na Laganini FM-u. Dragi naši slušatelji, još jedna edukativna i zanimljiva emisija je pred nama. Naš dragi gost je Ivica Schneider, evo profesor s Požeškog veleučilišta, ali i čovjek koji stoji iza Udruge za zaštitu prirode i okoliša za sad i stablo Ne budi panj naše Požeško-slavonske županije. Zapravo svi koji nas redovito slušate, njega dobro znate. Ivice, dobar dan i dobro nam opet došli. Dobar dan. Evo, danas ćemo pričati o urbanom voćarstvu, a nedavno je na Požeškom veleučilištu bila jedna zanimljiva prezentacija, pa ako možemo se osvrnuti na to zbivanje. Što se tamo konkretno pričalo i možda donesti nekakve zaključke našim slušateljima? Na konferenciji koja je provedena na veleučilištu u Požegi napravljen je rad pod nazivom Mogućnost razvoja urbanog voćarstva u Republici Hrvatskoj. Taj rad je sastavljen od strane djelatnika veleučilišta u Požegi, studenata i Udruge za sad i stablo Ne budi panj. Urbano voćarstvo, šta bi to bilo urbano voćarstvo? Sam naziv kaže urbano i voćarstvo. Dakle, sadnja stabala voćaka u urbanom području na javnim površinama gdje bi ljudi mogli doći i konzumirati, odnosno edukativno raditi. Dakle, u gradovima, u urbanom području treba biti zelenila, osim ovih stabala, zelenih stabala koja daju nam hlad, daju nam mogućnost zaustavljanja vjetra, može se saditi i voćke, voćne vrste koje bi davale i plod. Imamo lijepih voćnih vrsta kao što je aronija, ona bi se mogla posaditi, ima jako lijep cvijet u proljeće, daje crne bobice koje se mogu konzumirati i na jesen mijenja boju iz zelenog u crveno lišće i opada. Tako da tu možemo kombinirati tu krajobraznu arhitekturu u gradovima. No, jako je bitno djecu animirati, jer djeca smatraju da u veletrgovinama rastu, kupuju se plodovi voćaka, jabuke, kruške, šljive i tako dalje, ali nemaju taj doticaj sa prirodom, ne znaju, gube taj kontakt i onda počinju razmišljati da je sve u trgovini, a ne na stablu. Da bi se to izbjeglo i da bi djeca shvatili ipak da na stablima rastu plodovi, da se mogu ubrati i jesti, treba edukativno, sociološki i ostalim aspektima krenuti u taj segment. Urbano voćarstvo, dakle, ima ekonomski aspekt, konzumacija plodova, ekološki, raznovrsnost, edukativna, jer čuvanjem stabla, njegovanjem mora se znati kako se to radi, društveni. Dakle, ljudi se okupljaju oko stabla da bi konzumirali, no najznačajniji je taj socijalni aspekt, da se ljudi druže, komuniciraju, razmjenjuju iskustva, zdravstveni, jer ako ti ubereš svježi plod i pojedeš, to je puno zdravije. Normalno, ti urbani voćnjaci moraju biti van dometa auta i cesta. No, najznačajnije je i radna terapija. To je kad smo pod jakim stresom, opterećenjima, onda doći malo kopati oko voćkica, oko stabala. To je jako bitno za sve osobe koje se nalaze u jednim psihičkim opterećenjima. Kad smo kod urbanih voćnjaka, kako Požega stoji s tim? Lokacija imamo da bismo to mogli jednoga dana možda i realizirati? Apsolutno, lokacija ima, dakle, prvenstveno bi se trebalo saditi ti urbani voćnjaci u školskim dvorištima, na dječjim igralištima, voćne parkove, odnosno područje gdje bi određene udruge konzumirale, sadile i njegovale. Na taj način se postavljaju urbani voćnjaci. Ne bi urbani voćnjaci trebali ići uz prometnice, prvenstveno zato što plodovi padaju po autima, po kolnicima i onda auti da to gaze, to nije dobro. Nego van saobraćaja gdje mogu upravo ti plodovi biti za konzumaciju. Interesantno, recimo, na dječjim igralištima grmoliko voće, kad se djeca naigraju da idu i jesti. Zašto ne?
To su jedne ideje, a ne samo da bude goli travnjak ili neko grmlje iz kojeg ne može ništa jesti. A najopasnije je da se stavljaju stabla, odnosno drveća, koje donose otrovne bobice. Dakle, treba dobro razmisliti, planski saditi i na točno određenim mjestima. Evo, nedavno sam imala jednu zanimljivu emisiju koja se može povezati s ovom temom. Pričala sam o prehrani školaraca s nutricionisticom i onda je rekla da je upravo to problem, što djecu treba educirati u tome što jedu, jer evo, događa se, djeca ne žele voće. Oni ga zapravo i ne vide. Sami ste rekli, vide ga većinom u prodavaonicama. A kad bi vidjeli zapravo i grm kupine maline, kad bi vidjeli jabuku, krušku i to, pa kad bi vidjeli da i njihovi prijatelji to konzumiraju, onda bi ih od malih nogu zapravo učili onim zdravim prehrambenim navikama. Apsolutno. Dakle, ovo urbano voćarstvo treba imati taj edukativni karakter. Mi smo proveli Google analizu, preko Google ankete, ocjena ideje sadnja voćnjaka, voćnih vrsta u školskim dvorištima, gdje bi učenici učili saditi i njegovati voćke, te brati i jesti plodove. Od 300 anketiranih, 94% reklo da im se ta ideja sviđa, odnosno jako sviđa i sviđa im se. Kod ocjene ideje sadnje voćnih vrsta na dječjim igralištima su mogućnosti da djeca i roditelji mogu brati i jesti plodove voća. Ocjenili su sa vrlo visokim ocjenom i da im se ta ideja sviđa 92% ljudi. Dakle, vrlo veliki postotak. Ocjena ideje sadnje voćnjaka, voćnih vrsta po voćnim parkovima, gdje bi građani mogli saditi, njegovati, te brati i konzumirati plodove voća, ocjenili su 93% svih ispitanika. Dakle, to je vrlo veliki postotak, preko 90% su izjasnili se da treba saditi voće i u školskim dvorištima, parkovima i dječjim igralištima. Dakle, tu imamo vrlo veliki životni prostor da mi to zaista i odradimo. Tu su naravno još i domovi umirovljenika, zapravo velike su mogućnosti. Jeste li možda na konferenciji kad ste pričali o urbanom voćarstvu imali i nekakve možda primjere iz zemalja gdje je to nešto onako već sasvim normalno, gdje urbani vrtovi postoje godinama? Znam da kad smo snimali emisiju u vezi udruge za sad i stablo Ne budi panj, da smo nešto pričali da u Hrvatskoj na području Varaždina se zasadio planski jedan urbani voćnjak. Ima li još tih nekakvih pozitivnih primjera koje bi mogli istaknuti? Ovako, u Hrvatskoj imamo u Varaždinu javni voćnjak, održava udruge za sad i stablo Ne budi panj, održavaju mnogobrojne radionice od edukacije, od rezidbe, uzgoja pčela, raznovrsnosti biljaka, samoniklog jestivog bilja, permakulturnog odnosa do gradnje sa prirodnim materijalima. Dakle, vrlo su aktivni. Također se pokušava nešto u Zagrebu, u Sesvetama. Za sada je samo taj jedan voćnjak. Nadam se da će ih biti više. Dakle, Hrvatska dosta zaostaje što se tiče urbanog voćarstva za svijetom. Apsolutno. Jako, jako zaostaje i ovdje imamo prostora edukativnog i bilo kojeg drugog vida da se to može posaditi i da to možemo ići dalje. Evo, ja osobno nisam bila, ali imam tetku koja je često znala biti u Švedskoj kod svojih. Ona mi je još prije 10-15 godina pričala upravo o tome. Maline, kupine uz dječje igralište, nešto sasvim normalno, nešto sasvim prirodno. Upravo to, djeca se igraju, nakon toga pojedu svježe voće i to je to. A mi tek sad trebamo osvijestiti naše ljude da bismo se trebali upustiti u taj korak i praviti urbane voćnjake. Da. Da, upravo tako. Trebamo saditi, trebamo njegovati stabla. Tehnološki, kad se gleda tehnologija uzgoja, to bi trebalo biti ekološki način, tako da nema tu pesticida. Gnojidba bi išla prvenstveno samo sa kompostom i sa organskim gnojivima. Na osnovi toga bi biljka mogla rasti. To bi javne ustanove održavale. Ako bi udruga održavala, onda bi to udruga i edukaciju radila i sve ostalo. Dakle, djelatnici udruge bi konzumirali, ali svi ostali građani tog voćnjaka bi mogli to konzumirati. Dakle, trebamo ići u tom pravcu. Evo, mi smo i napravili analizu i po voćnim vrstama. Najinteresantnije i najviše ocjenu za sadnju je dobila trešnja, 89%, zatim da je jabuka 77%, kruška 72%, breskva 62% i onda ide slijedom ostale voćne vrste. Dakle, trešnja je najznačajnija jer ona dolaze vrlo rano, postiže vrlo visoku cijenu na tržištu, a
djeca su uvijek željna tih trešanja. Zato je vjerojatno trešnja na tako visokom nivou osjeđenja da bi trebalo saditi u urbanom voćarstvu. A također i kupine maline, aronija i ostalo grmoliko voće također treba saditi u urbanom voćarstvu. Evo ono što je žalosno, recimo, što stvarno su cijene voća skupe. Evo, znamo dobro trešnja, višnja u sezoni, koji su to zapravo iznosi, a banalni primjer, jedna trešnja, jedna višnja, evo konkretno imam višnju u dvorištu, moja višnja doslovno je onako dovoljna za potrebe cijele moje ulice, hoćemo od soka, hoćemo od jela, ostavimo i ptičicama da i one jedu, dakle nikad ju ne uberemo u cijelosti, znači uvijek više od pola ploda ostane na toj višnji. Dakle, nije ju skupo zasaditi, nije ju skupo nimalo održavati, pogotovo kad nema nikakvih špricanja, a cijene u prodavaonici su velike. Dakle, isplativost urbanih voćnjaka je doslovno ono, ne trebamo o tome niti razmišljati, već jednostavno krenuti to realizirati. Da, apsolutno, urbani voćnjaci, dakle, ekonomski aspekt, ekološki aspekt, dakle, mora se po ekološkim principima, nema zaštite, nego koliko rodi, rodi, imati i podržavajuće biljke, treba malčirati. Dakle, imamo tu posla održavanja, što bi i građani mogli to odrađivati, odnosno na taj način se socijalizirati, imati edukacije i zajedno disati za dobrobit sebe i okoline. Dakle, živjeti u zelenilu, a ne u betonu. Evo Ivice, ja se nadam da će ljudi pažljivo poslušati ovu našu emisiju, da će se škole, vrtići javiti vašoj udruzi i da jednostavno ne bude ovo samo onako mudro slovo na papiru, već da krene se u nekakvu realizaciju. Da, evo, otvoreno je prijavni obrazac za prijavu sadnje, za sad je stablo ne budi panj, na našim Facebook stranicama, Facebook grupama, za sad je stablo ne budi panj po županijama, dakle, mogu se već osobe prijaviti, odgojno obrazovne ustanove, pravne osobe i ostali koji su zainteresirani mogu otvoriti na Facebook stranici naš taj prijavni obrazac i ispuniti ga. Evo, naše vrijeme je brzinski proletjelo, naravno mi o ovoj temi možemo još puno pričati i još ćemo puno pričati jer naše emisije su se tek vratile s one ljetne stanke i tek kreću onaj svoj puni pogon, da tako kažem, bit će još prilike. Najavit ćemo naravno i jesensku akciju sadnje preko udruge za sad i stablo ne budi panj koja će biti u mjesecu studenom, tako da će biti još puno, puno prilike za ugodno edukativno druženje. Ivice, hvala puno. Hvala i vama. Ekometar. Emisija o ekologiji, životu u skladu s prirodom, zelene minute na Laganini FM-u.